sanjušite. Ja primijetio nešto se dešava ovdje na zemlji, znaš, kao, nemaš ništa, samo gdje, nakon nervoza duša, agresivno vati. Oni vataju. A ne pričamo o meni, mi pričamo o tome što će se desiti idući par mjeseci ili godina. Ja mislio, pa dobro sam lud, imam milion kuna, još bogat, znaš, to je već bogat, znaš, ne brinite za mene, to je poklon, dar od mene, svim Hrvatima na zemlji koji nisu zaostali ili bolesni, svim Hrvatima koji mogu priznati i dati vam parama nekakvu svijest, recimo da kažu, mogu biti neki produkt. Trebaš negdje, akcija marketa, moj to bolje da je, nešto biš ono, nema vremena. Svim Hrvatima Hrvaticama darovan jedan zajednički budžet, 1 milion kuna.